Nadalje reče, zaista vam kažem, neki među vama koji ste ovdje neće umrijeti prije nego što vide Božje kraljevstvo, kako dolazi sa silom. Nakon 6 dana povede Isus sa sobom Petra, Jakova i Ivana visoko u goru, u osamu. Tu se pred njima preobrazi. Haljine mu postanu tako blještavo bijele, kako ih ne bi mogao izbijeliti ni jedan bijelilac na zemlji. Tada se pojave Ilija i Mojsije, te počnu razgovarati s Isusom. Učitelju, dobro je što smo ovdje, reče mu Petar. Napravit ćemo tu 3 sjenice, jednu za tebe, jednu za Mojsija i jednu za Iliju. Nije naime znao što da kaže, jer su se silno prestrašili. Dok je to još govorio, prekrije ih oblak, a iz njega se začuje glas. Ovo je moj ljubljeni sin. Njega slušajte. Odjednom, kad su pogledali oko sebe, nisu više vidjeli nikoga pored sebe, osim Isusa. Dok su silazili s gore, Isus im zapovjedi da nikome ne govore što su vidjeli, sve dok sin čovječi ne ustane od mrtvih. Zadržali su to za sebe, ali su o tome razgovarali i pitali se na što je mislio kad je rekao da će ustati od mrtvih. Upitaju ga, zašto pismoznanci tvrde da prije Mesije mora doći Ilija? Nesumnjivo, najprije mora doći Ilija, reče on, da sve opet stavi na svoje mjesto. Kako onda u Svetome pismu piše da će sin čovječi mnogo trpjeti, te da će biti prezren? Ali vam kažem da je Ilija već došao i da su s njim postupili kako im se prohtjelo, baš kako je u pismu i pretkazano. Kad su se vratili ostalim učenicima, opaze da se ondje okupilo mnoštvo ljudi i pismoznanci, te da se prepiru. Mnoštvo je sa strahopoštovanjem promatralo Isusa dok im je prilazio, a onda mu potrčalo u susret da ga pozdravi. Oko čega se prepirete, upita ih. Neki čovjek iz mnoštva mu reče, učitelju, doveo sam svojeg sina da ga iscijeliš. Ne može govoriti jer je opsjednut nijemim duhom. Kad ga uhvati, baci ga na zemlju. Na usta mu ide pjena, škripi zubima i koči se. Zato sam zamolio tvoje učenike da ga istjeraju, ali nisu mogli. O nevjerni rode, reče Isus učenicima. Koliko dugo još moram biti s vama? Dokle vas moram podnositi? Dovedite mi ga. Dovedu ga. Kad je ugledao Isusa, duh ga silno zgrči. On padne na tlo, previjajući se, a na usta mu udari pjena. Otkad mu je tako, upita Isus oca. Još od malena, odgovori. Duh ga često baci u vatru ili u vodu da ga ubije. Smiluj nam se i učini što ako možeš. Ako mogu, zapita ga Isus. Sve je moguće onomu koji vjeruje. Dječakov otac s mjesta poviče. Vjerujem, pomozi mi da ne sumnjam. Kad Isus opazi da im prilazi sve više ljudi, zaprijeti nečistome duhu. Nijemi i gluhi duše, zapovjedam ti da iziđeš iz njega i da se više ne vraćaš. Zli duh vrisne, žestoko protrese dječaka, pa iziđe iz njega. Dječak ostane beživotno ležati, pa mnogi rekoše, mrtav je. Ali Isus ga uzme za ruku i pomogne mu ustati, te se on osovi na noge. Kad uđe u kuću i ostane nasamo s učenicima, oni ga upitaju, zašto mi nismo mogli istjerati tog zloduha? Isus im reče, ta se vrsta može istjerati samo molitvom. Odlazeći iz toga kraja, putovali su Galilejom.
Isus nije htio da ljudi saznaju da su ondje. Poučavao je naime učenike i reče im: Sin čovječi bit će predan ljudima u ruke. Ubiće ga, ali on će nakon 3 dana uskrsnuti. Ali oni nisu razumjeli što im kazuje, a bojali su se pitati ga da im objasni. Stignu tako u Kafarnaum. Kad su se smjestili u kući u kojoj su kanili boraviti, Isus ih upita: O čemu ste to putem raspravljali? Ali oni su samo šutjeli, jer su se prepirali oko toga ko je od njih najveći. Isus sjedne i pozove ih bliže te im reče: Tko želi biti prvi, taj sebe mora staviti na zadnje mjesto i biti sluga svima. Zatim uzme dijete, postavi ga u sredinu između njih, zagrli ga te im reče: Tko prihvati takvo malo dijete radi mene, mene prihvaća. A tko mene prihvati, prihvaća Boga koji me je poslao. Ivan mu reče: Učitelju, vidjeli smo nekog čovjeka da se koristi tvojim imenom, izgoneći zle duhove. Rekli smo mu da to ne radi, jer nije iz naše skupine. Ne branite mu, reče im Isus, jer nema toga tko bi mogao činiti čudesa u moje ime, a onda ubrzo govoriti zlo o meni. Tko nije protiv nas, za nas je. Tko vas napoji čašom vode, zato što meni pripadate, sigurno mu neće propasti nagrada. Ali tko jednoga od ovih malenih koji vjeruju u mene navede da posrne u vjeri, bilo bi mu bolje da mu o vrat objese mlinski kamen i bace ga u more. Navodi li te vlastita ruka na grijeh, odsjeci ju. Bolje ti je kljasto ući u vječni život, nego s objema rukama biti bačen u neugasivi oganj pakla, gdje crv ne umire i gdje se oganj ne gasi. Navodi li te na grijeh vlastita noga, odsjeci ju. Bolje ti je hromu ući u vječni život, nego s objema nogama biti bačen u pakao, gdje crv ne umire i gdje se oganj ne gasi. Navodi li te i vlastito oko na grijeh, iskopaj ga i baci. Bolje ti je bez jednog oka ući u kraljevstvo Božje, nego s oba oka biti bačen u pakao, gdje crv ne umire i gdje se oganj ne gasi. Svatko će biti vatrom zasoljen. Sol je dobra, ali ako ona obljutavi, čime ćete ju opet osoliti? Zato ne gubite svoju slanost. Živite u miru jedni s drugima.